Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Sveučilišni Zagreb. U današnjoj emisiji pogledajte. Održana tribina Studenti i gospodarstvo, potrebe, očekivanja i potencijali. Predstavljamo vam međunarodni europski projekt Biochip. Dodijeljeno kraljevsko odličje reda Izabele Katoličke profesorici doktorici Mirjani Polić-Bobić. U francuskom paviljonu Studentskog centra u Zagrebu održana je tribina pod nazivom Studenti i gospodarstvo, potrebe, očekivanja i potencijali. Na tribini su predstavljeni studentski radovi izrađeni u suradnji s industrijom, te je održana panel rasprava čiji je cilj uspostavom dijaloga i diskusijom ostvariti bolje razumijevanje između studenta i potencijalnih poslodavaca. U francuskom paviljonu Studentskog centra u Zagrebu 14. lipnja održana je tribina pod nazivom Studenti i gospodarstvo, potrebe, očekivanja i potencijali, na kojoj su predstavljeni studentski radovi izrađeni u suradnji s industrijom. Tribinu su zajednički organizirali Sveučilište u Zagrebu i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, u suradnji s partnerima tvrtkama INOM, Ericssonom Nikolom Teslom te Udrugom inovatora Hrvatske. A mi imamo puno programa. Dakle, mi smo imali onaj program obučavanja studenata za poduzetničke, zajedno sa sve, za poduzetničke aktivnosti, zajedno sa sveučilištem u Splitu. Onda imamo udrugu, recimo, studenata ekonomskog fakulteta koja daje velika priznanja koja su vrlo cijenjena unutar gospodarstva. Dakle, onim gospodarskim subjektima koji omogućuju suradnju u praksi studenata. Dakle, oni koji tijekom studiranja dolaze u velika poduzeća i u okviru svoje struke dobivaju i stiču iskustvo, a s druge strane ta poduzeća imaju uvid u najbolje naše studente. Sveučilište u Zagrebu ovom tribinom želi na još jedan način potaknuti akademsko poduzetništvo na Sveučilištu u Zagrebu, odnosno želimo potaknuti i naše studente da razmišljaju kako ih po završetku fakulteta ne čekaju gotova radna mjesta, već da već za vrijeme studija sami promišljaju svoja radna mjesta, odnosno svoje eventualno tvrtke. Vrlo je važno u tom smislu da naši fakulteti, a mnogi od njih to već rade, već za vrijeme studija daju konkretne zadatke svojim studentima i tako da određeni projekti se rade sa gospodarstvom na kojima studenti sudjeluju u tom radu. To je vrlo važno da studenti onda već u toj fazi upoznaju gospodarstvo, surađuju s njima i što će im kasnije olakšati dobivanje radnih mjesta u tom gospodarstvu. Uspješno povezivanje znanosti i visokog obrazovanja s gospodarstvom i industrijom nužan je preduvjet gospodarskog rasta, te razvoja lokalne i šire društvene zajednice. Upravo to nam pokazuju iskustva razvijenih zemalja Europe i svijeta, koja su dokaz da je usmjeravanje na inovativnost i istraživanje osnovni preduvjeti za uspješni razvoj poslovnog sektora i gospodarstva u cjelini. Moramo kao sveučilište i na tome radimo ostvariti pretpostavke, dakle kroz financiranje međunarodnih projekata, kroz recimo ugovore sa gospodarstvom koji će našim studentima dati neke stipendije pa će onda oni nastaviti raditi. Zatim motivirati studente da idu na ona zanimanja za koja postoji i za koja znamo da će postojati u budućnosti potreba. Jer jako puno studenata studira koji puta iz mode. Oni su vrlo sposobni, ali idu studirati nešto što im se sviđa, a nešto drugo što se samo mrvicu manje sviđa ne idu studirati, a sa ovim drugim strukom bi puno veću uspjeh u životu i karijeri imali. Dakle, za takve struke trebamo ih motivirati, bilo stipendijama, bilo stipendijama od gospodarstva što imamo. Mi svake godine dajemo preko 500 stipendija vlastitih, onda imamo zakladu za znanost koja isto daje, ne zakladu za znanost, nego zakladu za stipendije koja također daje oko 500 stipendija, dakle 1000 naših stipendija je u igri. Postoji puno natječaja, puno postoji recimo kojekakvih raznih fondova, poticaja, bilo čeg drugoga da se potakne studente da se u samoj industriji dođu. Tu je puno i studentskih udruga koje treba naglasiti, koji isto baš su ta konekcija između samoga studenta i samoga industrije. Zgodno je recimo možda to kao najviše neka konekcija, ali nije to toliko formalno, a opet puno pruža prilike, baš može se doći direkt u sami kontakt s industrijom. Sveučilište isto praktički indirektno pruža podršku baš za takve projekte preko tih studentskih udruga i raznih natječaja. Tako da kontakta ima, a sad je to stvarno studentima koliko se žele uključiti.
Posebno treba istaknuti ova tri fakulteta s kojima danas surađujemo u organizaciji ove tribine. To su Fakultet elektrotehnike i računarstva, zatim Rudarsko-geološko-naftni fakultet i Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije. Kao i drugi fakulteti, kao što sam već rekao, znači oni potiču studente da rješavaju izravno gospodarske probleme u suradnji, odnosno u projektima u suradnji sa gospodarstvom. Predstavljanje potencijala Sveučilišta u Zagrebu poslodavcima kroz prezentacije završnih diplomskih i doktorskih radova studenata jedan je od ciljeva ovakvih tribina. Radi se o pametnom plasteniku koji je ideja da korisnik ili bila koja osoba iz poljoprivrede praktički zapikne sjemenku u tlo i dalje se praktički plastenik odradi sam. Tu su velike prednosti zato što s time se ostvaruje da se što manje količina električne energije troši, što manje vode, dohrane, bilo čak drugoga i naravno korisnik ima maltene 24 sata od svake iz minute, u sekundu, može biti točno što se događa u plasteniku. Praktički dvije su priče, jedna je da smo prepoznali, s obzirom da smo svi praktički iz ruralnih područja, sa sela praktički dolazimo i onda smo vidjeli potrebu da tako nešto treba. Puno je tu radnji koje se događa u isto vrijeme, koje jednostavno možemo automatizirati, možemo što više optimizirati i energiju i sve i same potrebe koje se događaju, sami taj industrijski proces. Drugo je to što smo vidjeli isto svoje starije, recimo osobe, da praktički nam muče se iz dana u dan da bi obavljali to što je sasvim jednostavno. A ono, ako možemo napraviti i olakšati im to, zašto ne bi jednostavno to napravili? A vidimo isto kasnije u samom razgovoru sa ljudima koji to trebaju i ne samo našim, nego i drugima, da jednostavno to se prepoznaje i treba, tako da zašto ne. U složenom procesu uspostavljanja željenog partnerskog odnosa s gospodarstvom i industrijom potrebno je ostvariti bolje razumijevanje između studenata i potencijalnih poslodavaca. Mnogi razvojni europski programi temelje se na interdisciplinarnim istraživanjima usmjerenim na inovacije i razvoj održivih tehnologija i zelenih proizvoda kroz suradnju i povezivanje znanstvene zajednice i gospodarstva. Ideja je bila zapravo da ovdje po prvi puta, ovo je sada 14. po redu tribina inovacije i transfer tehnologije kao poticaj gospodarskog razvoja Hrvatske, damo priliku da studenti izlože radove koji su upravo radili na rješavanju gospodarskih problema, dakle u suradnji sa gospodarstvom. Veliki je problem za tehničare naše. Humanističkog imate ogromne medijske kuće, imate praktički nema gotovo nikoga ko sa poznavanjem informacijskih temelja i sa znanjem recimo jezika u humanističkoj ili recimo u društvenim znanostima, znanje ekonomije, znanjem prava, ne može naći praksu. Može se naći, samo naravno kako je u tom području konkurencija velika, onda ljudi rađe zapošljavaju. Ali praksa se uvijek može naći jer ti pametna djeca rade zapravo za minimalnu naknadu. Kod tehničara je malo teže zato što je vrlo velika odgovornost najčešće u velikim poduzećima, recimo naš veliki sustav Končar jako puno takvih ljudi uzima, ali ipak ima ograničene kapacitete i to je ono što je jako važno naglasiti da se tu može naći i stranih poduzeća koje bi onda tu radili. Samo onda je problem da onda vrlo često najbolji i odu. Uz predstavnike Sveučilišta u Zagrebu u tribini su prisustvovali i predstavnik Hrvatske udruge poslodavaca Ivan Mišetić, državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva, poduzetništva i obrta Mario Antonić, te zamjenik tajnika razreda za društvene znanosti HAZU, akademik Gordan Družić. Program tribine nastavljen je panel raspravom u kojoj su sudjelovali profesor dr. Darko Huljenić, menadžer za tehnologiju i znanstvene aktivnosti u tvrtci Ericsson Nikola Tesla, profesor dr. Ernest Meštrović, viši direktor istraživanja i razvoja u tvrtci Pliva, Ivan Mišetić, predstavnik Hrvatske udruge poslodavaca, doktorica Vlatka Petrović, voditeljica Centra za istraživanje, razvoj i transfer tehnologije Sveučilišta u Zagrebu, Tihana Vidnjević, predsjednica studentske udruge BEST, te Ivan Golubić, koordinator udruge mladih inovatora Inovus. Tribinu su moderirali dekan Rudarsko-geološko-naftnog fakulteta profesor dr. Zoran Nakić, dekan fakulteta kemijskog inženjerstva i tehnologije profesor dr. Bruno Zelić, te prorektor za inovacije, transfer tehnologije i komunikacije Sveučilišta u Zagrebu profesor dr. Miljenko Šimpraga. Međunarodni europski projekt primjene nove tehnologije, transplantacije zglobne hrskavice, biočip, u čijoj kliničkoj studiji sudjeluju znanstvenici i profesori Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i kliničke bolnice Sveti Duh, nakon 15 godina razvijanja ove tehnologije premijerno je primijenjen u našoj zemlji. Hrvatski pacijenti, njih 27, bit će uključeno u ovu kliničku studiju.
Biochip je međunarodni europski projekt primjene nove tehnologije transplantacije zglobne hrskavice. U čijoj kliničkoj studiji sudjeluju znanstvenici i profesori Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i Kliničke bolnice Sveti Duh. Medicinski fakultet je nositelj i partner u Obzoru 2020 projektu, a Veterinarski i Prirodoslovno-matematički fakultet i Klinička bolnica Sveti Duh su treća pridružena strana. Biochip projekt je dio takozvanog Obzor 2020 programa, koji je najveći program Europske unije za financiranje znanosti i istraživanja. I zapravo radi se o jednom jedinstvenom poduhvatu u području tkivnog inženjeringa i regenerativne medicine, odnosno primjene toga u kliničkoj medicini, konkretno u ortopediji. Ono što je važno za napomenuti za ovaj projekt je da prvi puta se radi tehnologija gdje uzimamo hrskavicu iz područja nosne pregrade, zatim ju kroz nekakvih 2-4 tjedna uzgajamo u specijalnom laboratoriju u Njemačkoj, nasađujemo na jednu kolagenu membranu, stvara se potpuno nova i zdrava hrskavica i potom je mi dobivamo na operacijski stol i ugrađujemo pacijentu u koljeno. Također hrvatski istraživači provesti će i animalnu studiju na modelu velikih životinja, te testirati primjenjivost ove metode kod većih oštećenja zglobne hrskavice. U konačnici, ova metoda bi mogla omogućiti zamjenu dijela zgloba vlastitim tkivom uzgojenim u laboratorijskim uvjetima. Ideja je stara skoro 20 godina i prvi puta su je osmislili znanstvenici sa Sveučilišta u Bazelu u Švicarskoj pod vodstvom profesora Ivana Martina. I na neki način ideja je bila kako učiniti cijeli postupak jednostavnijim, bezbolnijim za pacijenta, jeftinijim u proizvodnji, i nakon preliminarnih istraživanja koja su rađena u laboratoriju i na velikom kliničkom modelu, zapravo evo nakon skoro 20 godina ovaj projekt počinje svoju primjenu u humanoj kliničkoj medicini i mi se trenutačno nalazimo u takozvanoj fazi 2 kliničkog istraživanja i operirat ćemo preko 100 pacijenata u 4 europska centra. Nakon 15 godina razvijanja ove tehnologije, brojnih testiranja u laboratorijima i na predkliničkim modelima, te nakon prvih 10 pacijenata operiranih u švicarskom Bazelu, upravo je Hrvatska tu čast dobila da se ova metoda premijerno primjeni u našoj zemlji. Do sada smo operirali 2 pacijenta, evo veliko mi je zadovoljstvo reći da su to prvi pacijenti koji su operirani u svijetu izvan Švicarske. Znači možemo reći da je svjetska premijera bila upravo ovdje u Zagrebu na Kliničkoj bolnici Sveti Duh. I jako smo zadovoljni sa ishodom, pacijenti su već treći dan pušteni doma, oni se sada nalaze u postupku postoperativne rehabilitacije i očekujemo za otprilike nekakvih 4-6 tjedana povratak svakodnevnim aktivnostima. Mi smo uzeli jedan mali uzorak nosne hrskavice koji bi nakon obrade u Švicarskoj će poslužiti za graft kojim će se liječiti lezija u njegovom koljenskom zglobu. Znači to je postupak u lokalnoj anesteziji. On je dobio injekciju slično kao kod stomatologa, nakon što je anestezija primila, kroz rez na sluznici u nosu od 1 cm se uzme, znači, mali dio njegove nosne hrskavice iz područja gdje mu u daljem njegovom životu neće faliti. Znači ne smije se ni svaki dio nosne hrskavice uzeti, znači postoji strogo definirani u stvari dio te hrskavice koji u stvari se može bez nekih daljih posljedica uzeti. I mi smo u stvari nakon mjerenja uzeli i zatvorili taj mali rez i evo pacijent. Tkivni inženjering i regenerativna medicina danas su medicinska stvarnost, odnosno mogućnost upravljanja stanicama i biomaterijalima u svrhu zamjene i popravka oštećenih ili potrošenih tkiva i organa, sastavni su dio moderne medicine. Tkivni inženjering i regenerativna medicina, iako se čini da su fenomeni modernog doba, zapravo su duboko ukorijenjeni u kolektivnu svijest naše civilizacije i kroz čitav niz različitih primjera u različitim kulturama imate i primjere regeneracije od ptice Feniksa koja se rađa iz pepela, stvaranja Eve iz Adamovog rebra i tako dalje. Znači, želja za regeneracijom i obnovom je poznata od početaka civilizacije. Moderni tkivni inženjering otprilike datira nekakvih 20-30 godina unazad i zapravo njegov je cilj restauracija, odnosno regeneracija tkiva i stvaranje tkiva u laboratoriju kako bismo zamijenili ona koja su potrošena, oštećena i više ne mogu obavljati svoju funkciju. Osim ortopedije, koja je jedna od predvodnica tkivnog inženjeringa i regenerativne medicine, također se dosta koristi i u dermatologiji, kod opeklina, kod proizvodnje umjetne kože, odnosno fibroblasta, ali recimo i nekim drugim strukama, kao što je primjerice već je napravljen u laboratoriju i umjetni mokraćni mjehur koji je uspješno transplantiran.
različiti su torinskog gledišta, radi se o jednom u stvari zahvatu koji je minimalno invazivan, lokalnoj anesteziji, koji je brzo gotov i nakon kojeg pacijent u roku nekoliko dana je skroz oporavljen. Znači to je jedan u stvari jednostavan zahvat sutorinskog gledišta koji pacijentu može donijeti veliki benefit u drugom polju, znači u ortopediji s obzirom na njegovu specifičnu leziju u koljenskog zglobu. A kakvi su planovi za budućnost? Što više raditi na primjenu razvoja ovih novih tehnologija, mi moramo u sklopu projekta operirati još 25 pacijenata. Isto tako u tijeku je još jedna velika animalna studija koja bi zapravo trebala proširiti indikacije i mogućnost primjene ove tehnologije, a nadamo se da ćemo i u budućnosti biti pozvani za sudjelovanje ovakvim i sličnim konzorcijima, što naravno nama omogućava da nastavimo naša istraživanja. Sami projekt vrijedan 5,2 milijuna eura, od čega je hrvatskim partnerima dodijeljen 1 milijun eura za istraživanje novih metoda regeneracije hrskavice. Projekt je počeo 1. studenoga 2015. i trajat će 4 godine. Projekt Biochip je nastavak već uspješne priče EUFP7 projekata Biokomet, kojeg je vodilo sveučilište u Zagrebu, čim je hrvatskim stručnjacima ponovno iskazano posebno povjerenje. Svečana dodjela kraljevskog odlikovanja reda Izabele Katoličke, profesorici doktorici Mirjani Polić-Bobić, predstojnici katedre za španjolski jezik i katedre za hispanske književnosti Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, održala se 12. lipnja u službenoj rezidenciji Veleposlanstva Kraljevine Španjolske u Republici Hrvatskoj. Kao znak priznanja njezinom kontinuiranom i predanom radu na proučavanju španjolske i hispanskoga svijeta, tijekom kojega se istaknula svojim objektivnim i dokumentiranim pristupom, profesorici Mirjani Polić-Bobić uručeno je kraljevsko odlikovanje reda Izabele Katoličke. Iznimno priznanje koje dodjeljuje njegovo veličanstvo kralj Filip VI, profesorici je uručio veleposlanik Kraljevine Španjolske. Ovo što danas radimo ovom prigodom je nešto trajno. Priznanje koje danas dajemo Mirjani Polić-Bobić je nešto što traje zauvijek. Mirjana Polić-Bobić osjeća zahvalnost i odgovornost što je na ovakav način nagrađen njen rad u struci, te organizacija i promicanje studija hispanistike. Sa svojom strukom i s radom u akademskoj i znanstveno-istraživačkoj zajednici u Hrvatskoj i u hispanskom svijetu, toliko sam se srodila u tijeku svih ovih godina da mi je teško odvajati ju od mog sveukupnog habitusa. Jer čovjek ne živi sam i sam ne može uspjeti. Držim velikom povlasticom priliku koja mi je pružena još u mladim danima da sam se hispanistikom kojom se bavim mogla baviti na mom sveučilištu i fakultetu s mojim studentima, s mojim kolegama, od kojih su danas mnogi ovdje. Profesorica je još 2003. godine odlikovana vrpcom dame drugog stupnja reda Izabele Katoličke, a sada je postala prva osoba u Hrvatskoj koja je za područje španjolske povijesti, jezika i književnosti primila čin komendatora. U sljedećim minutama pogledajte prilog televizije Student koji su pripremili studenti Fakulteta političkih znanosti. Dobra atmosfera, veselo društvo i natjecateljski duh označili su i ovogodišnji Student. Međudomsko natjecanje u nekoliko sportova koje svake godine privlači sve više studenata, a i ove godine bio mjesto okupljanja. A kao i uvijek, neki sportovi su privukli malo više pažnje. Mada još uvijek najatraktivnije je naravno nogomet, mali nogomet, to su kolege, studenti s koji stane ovdje u studentskim domovima, njih dolaze bodriti njihova publika, a i odbojka, naravno odbojka donosi jednu novost. Odbojka je malo novija, odbojku ne igra svatko, odbojka može stvarno donijeti dobrih poena, dobre onako atrakcije i zbog toga isto tako popularno. Za odbojku se prijavilo 6 timova, a dobre poene i atraktivnu igru vidjeli smo u finalnoj utakmici između Vjeverice sa Save i Skombanih. Iako su se obje ekipe maksimalno trudile, ekipa Vjeverice je na kraju odnijela pobjedu i tako osvojila prvo mjesto. Možda smo bili mrvicu bolji, ekipe su tu, super smo
ali eto, sitnice su presudile. Bez obzira na konačni rezultat ekipi iz Kombanih, najvažnije je bilo sudjelovati i dobro se zabaviti. Dojmovi su super, mi smo tu samo da se zabavimo, nama nije bitan rezultat bio, da nam je bitno da igramo jer volimo taj sport i to je to po meni. Ja se u potpunosti slažem s Lukom. Bolje. A mislim, svako svakog ovdje zna, mi smo svi treniramo odbojku malo ozbiljnije i onda dođemo ovdje malo se igrati. Nakon finalne utakmice u odbojci gdje su uvjerljivu pobjedu odnijele Djeverice sa Save rezultatom 2-0, uslijedila je dugo očekivana utakmica, naravno u muškom futsalu, koja je privukla još više publike. Ekipa Vesna Pisarović i ekipa Đurmanec publici su zaista priredili pravi nogometni finalni spektakl. Dobra igra, golovi s jedne i druge strane doveli su do uzbudljivih penala. Na kraju ipak odlučila sportska sreća, u kojoj je uspješnija bila ekipa Vesna Pisarović. Naš put do finala, pa mi smo jedna tvrda ekipa, kao nešto Atletico Madrid. I samo smo na penale, samo na penale smo prolazili. Eto. Jedna, mi smo velika klapa, to nas je dovelo do trofeja. Kao i muške kolege, pobjednice ovogodišnjeg futsal natjecanja u ženskoj kategoriji bile su presretne osvojenim naslovom. Studentice ekonomskog fakulteta Gabriela i Petra rekli su nam svoje dojmove. S obzirom da smo osvojili Studom, naravno da nam je velika čast i drago što smo tu došli obraniti naslov, budući da smo se već natjecali prošle godine i uvijek nam je drago doći ovak na turnire i promovirati futsal koji nije toliko rasprostranjen. Hrvatskoj, evo, nadamo se da smo publici pružali lijep nogomet i da su vidjeli da i cure znaju nešto s loptom. Njihova ekipa ima zanimljivo ime, Gablec. Gablec je stara tradicija na ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Ime smo zapravo preuzeli i ukrali od naše muške ekipe koji su tako nazivali pojedine akcije. Nama se svidjelo, bilo nam je simpatično s obzirom da vrlo rado gablamo van terena, ali i na njemu. Igračice ekipe Gablec uživale su na natjecanju, a veselje im nije poremetio ni kraj akademske godine i nadolazeći ispiti. Pa evo, neke od studentica su čak dolazile i sa skriptama, ono, kraje akademske godine, naravno da smo svi u kolokvijima, ispitima, ali za ovakve stvari se uvijek nađe vremena i dobro dođe malo se odmoriti od knjige. A da su ekipe odigrale dobar nogomet, pokazuje i broj okupljene publike. Došla sam na ovu utakmicu jer živim u domu i ne mogu prepustiti jedan događaj, jer je to prebitno. Tu sam slučajno došao, sam vidio, čuo sam zvuk sa Savskog mosta i nisam znao da je tu finale studentske lige. Mi smo igrali, mi smo ispali u polufinalu, prije već, pa eto. On je promašio penal, ali dobro, nagodno će, naučit će pucati penale i bit će bolje. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste i ovoga puta pratili emisiju Sveučilišni Zagreb. Gledajte nas ponovo i za tjedan dana. Doviđenja.